Prijatelji, večerašnji gost Otvorene TV, novinar gospodin Domagoj Margetić. Vas pitamo, mislite li da će afera Hipo završiti na sudu? Vi ste izrazili jednu zabrinutost, rekli da mislite da se neće procesuirati ove stvari. Nismo rekli koji su bili iznosi na pojedinim računima koje vi spominjete. Pa recimo, evo, u jednom trenutku Ivo Sanader raspolaže tajnim računom u Hipo banci, tajni račun broj 1141899. I u tom trenutku Ivo Sanader na tom računu raspolaže sa 139 milijuna 300 tisuća austrijskih šilinga. To je samo jedan od takvih dokumenata da možda i zbog buduće istrage ne iznosimo sve dokumente. Dobro. Međutim, ti su se iznosi i punomoćnici i vlasnici pojedinih računa mijenjali. Dakle, u tom trenutku, recimo, Pašalić raspolaže sa jednim tajnim računom u vrijednosti od gotovo 37 milijuna eura. Međutim, već nakon desetak dana vidite da Pašalić raspolaže drugim računom, a da je punomoć za ovaj raniji račun prepustio nekom drugom čovjeku. Dakle, i sama činjenica da su oni te punomoći na ovolike milijune mijenjali, potpisivali jedan drugom, govori da se radilo o organizaciji koja je zajedno funkcionirala i zajedno donosila odluke što će i kako prati taj novac. Jer da nije, onda kako bi Sanader potpisao Pašaliću punomoć na neki od navodno svojih računa ili obrnuto? Imamo još jedan poziv, dobro večer. Dobro večer. Izvolite, gospođo. Želim čestitati prije svega gospodinu Margetiću na hrabrosti, jer zaista za ovo što je on napisao na svom portalu koji ja redovito čitam, treba stvarno, stvarno puno hrabrosti i ja mu želim svaku sreću i svako dobro i nadam se da neće se provesti kao naši novinari neki koje su pretukli i tako to sve skupa. Međutim, gledajte, ne znam i bojim se, naime, hoće li se procesuirati takvi slučajevi. Bojim se da je zaista korupcija i taj kriminal ušao preduboko i previsoko u naše sfere vlasti i mene je zaista strah da ti ljudi koji su stvarno pojeli naše novce, ali definitivno su ih pojeli jer i Hrvatsku osiromašili i ogolili, mislim da nikad neće stati pred lice pravde. Što mislite o tome, gospodine Margetić? Hvala vam lijepo, gospođo, na pitanju. Komentirali smo već u nekoliko navrata. Da, ja zahvaljujem gospođi na podršci. Nažalost, evo, ja sam skeptičan. Godinu i pol državno odvjetništvo nešto navodno istražuje. Povjerili su to lokalnom županijskom državnom odvjetništvu u Osijeku. Dakle, jedan od najvećih korupcijskih i slučajeva pranja novca. Umjesto da pokaže Mladen Bajić Europi da je spreman za jedan ovakav mega slučaj pranja novca, da ga je spreman istražiti i procesuirati, on ga prepušta županijskom državnom odvjetništvu Osijek. Pa nedavno su nas iz Europe ponovno bili upozorili da ne ispunjavamo, dakle, sve uvjete za pristupanje Europskoj uniji, dakle, sve kriterije koje su vezane u suzbijanje pranja Apsolutno. novca. Hrvatska u ovom trenutku ne ispunjava niti jedan od nametnutih kriterija FATF 40, takozvanih, koji se odnose na suzbijanje pranja novca. Zbog toga je, recimo, i to je hrvatska vlada prešutila. U ožujku ove godine Manival odbor Vijeća Europe zadužen za praćenje suzbijanja pranja novca i zadužen za primjenu mjera u zemljama članicama je nakon višestrukih upozorenja hrvatskoj vladi na kraju odredio hrvatskoj vladi akcijski plan za donošenje mjera za suzbijanje pranja novca. Od ožujka do danas hrvatska vlada te mjere nije provela, niti je primijenila akcijski plan Manival odbora. Vi ste napisali knjigu Bankarska mafija koja je izišla prije nešto više od godinu dana ili tako. Međutim, nekako je to ostalo prešućeno ovdje kod nas. Da, pazite, nažalost, možda dakle, bi netko rekao... Dakle, u knjizi pišete o svemu ovome što ste večeras iznijeli. U knjizi vrlo detaljno, dakle, u knjizi sam objavio i brojeve tajnih računa, iznose, šifre računa, pojedine transakcije. Dakle, vrlo detaljno iznosim sve ovo što sam danas govorio, uključujući neke od ovih dokumenata. Međutim, očito da su, nažalost, većina hrvatskih medija je presnažno marketinški vezana za one o kojima ja pišem, u ovom slučaju za Hipo banku i za neke druge banke. Ali pisalo se ovoga ljeta o aferi Hipo u pojedinim medijima? Da, znate, nakon što je o aferi Hipo ovisila hrvatska vlada, nakon što je aferu Hipo ponovno potencirala Europska unija i nakon što je o aferi Hipo u parlamentu progovorila zastupnica Ingrid Antičević-Marinović. I
afera je završila na kraju ispitivanjem ministra Šimonovića i glavnog državnog odvjetnika Bajića pred Nacionalnim antikorupcijskim vijećem. Međutim, i to je stalo. Ja sam tada bio pozvan od članova Nacionalnog antikorupcijskog vijeća dostaviti svu dokumentaciju kojom raspolažem. I obzirom da me nije bilo u Zagrebu, moj odvjetnik je svu dokumentaciju dostavio Nacionalnom antikorupcijskom vijeću i izrazili smo našu nadu da će to vijeće istražiti aferu Hipo, da će saslušati ljude koji imaju svoja saznanja o aferi Hipo, međutim od tada ja nisam primio nikakav poziv. Znam da je treba biti pošten, pa znam da su gospođa Antičević-Marinović i gospodin Jovanović da su inzistirali da im vlada dostavi određenu dokumentaciju i očitovanja o pojedinim detaljima afere Hipo. Dobro, uglavnom, mislite li da će se to pomaknuti s mrtve točke, da ćete i vi biti pozvani, ne znam, još nešto? Pa evo, vidjet ćemo. Ja i ovom prilikom pozivam Nacionalno antikorupcijsko vijeće da me pozove da vrlo detaljno ovu dokumentaciju predstavim članovima Nacionalnog antikorupcijskog vijeća i da se ta istraga konačno makne s mrtve točke. Državno odvjetništvo očito za to nema snage. Imamo još nekoga na liniji. Dobar večer i vama. Dobar večer, izvolite. Pa poštivam ja vaš razgovor i sve, ali gospodin Margetić bi mogao javno reći kad je mu se skupljalo 10.000 eura za otkup, general Glasnović je to skupljao, Ivić Pašalić mu je dao 500 eura i ja 1.800, pa bi bilo pošteno Margetiću da ne lažete narod, vi da kažete kako je Pašalić dao novce, sram vas bilo. Hvala vam lijepa na komentar. Možda kratak odgovor moju, to se često pojavljivalo, ko je platio moju kaznu u Hagu. Moju kaznu u Hagu su platili moji prijatelji, dakle, koji su anonimni u hrvatskoj javnosti i neka takvima ostanu, ja im i ovom prilikom zahvaljujem. I preko pola moje kazne je platio moj prijatelj Karlo Starčević iz Pazarišta kraj Gospića. Dakle, čovjek koji sa ovim ljudima koje je ovaj gospodin spomenuo nema ama baš nikakve veze. Vas je Haško tužiteljstvo optužilo jer ste objavili tajne haške transkripte, ili tako? Biste li to ponovili? Uvijek. Ja sam novinar. Novinarski posao nije prikrivanje i skrivanje informacija, tajenje informacija, nego objava informacija. Dakle, nije se radilo, samo, shvatite, nije se radilo, oni su, dakle, svi su tada vikali Margetić je protiv Haškog tribunala. Ne, ja čak sam... Ne znate li vi Haški tribunal? Ja sam i sad, prije tjedan dana, Haškom tribunalu ponudio određenu dokumentaciju vezanu za neke slučajeve koja može pomoći u raščišćavanju nekih... Dobro, priznate li Haški tribunal? Haški tribunal je dio hrvatskog pravnog sustava, dakle nemamo mi šta ne priznavati, naravno da... Pišete dosta uvredljivo o Haškom tribunalu, kada ste bili tamo, obratili ste se sa časni sude. To je dokaz, dakle, da sam ja taj tribunal priznao. Sama činjenica da sam se ja pojavio na tribunalu je činjenica da sam ja taj tribunal priznao. I da sam odslužio kaznu, saslušao presudu i... Ono što sam vas htjela pitati, jeste li se i u kojim situacijama našli u nekakvom raskoraku između prava javnosti na informaciju, između nekakve profesionalne etike, između poštivanja zakona, jer ovo očito nije bilo poštivanje zakona, objava ovih tajnih transkripta? Pa često smo, dakle, ja vjerujem da smo mi često kao novinari u situaciji da smo u raskoraku sa zakonom. A kada bismo poštivali zakon koji u ovom slučaju štiti organizirani kriminal, onda ja danas ne bi mogao ovdje govoriti s vama o ovoj dokumentaciji, niti je pokazivati, jer je dosije Hipo proglašen od strane vlade Republike Hrvatske državnom tajnom. Dakle, ovo je strogo povjerljiva dokumentacija. Ja bi po našim zakonima mogao za nju odgovarati. Međutim, kao u masu slučajeva, u masu priča koje sam ja objavio, istraživanja koje sam objavio, radilo se o dokumentaciji koja je klasificirana kao državna tajna, kao strogo povjerljivo. Ali da li, mi u tom trenutku trebamo procijeniti da li netko pod krinkom državne tajne, pod krinkom pečata strogo povjerljivo, prikriva korupciju, organizirani kriminal, privatizacijsku pretvorbenu pljačku i tako se, time se trebamo voditi. I ne trebamo uvijek razmišljati ako je na ovom papiru negdje pečat strogo povjerljivo, tada mi to nećemo objaviti ili ćemo, ne daj Bože, trgovati tom dokumentacijom. Vi ste bili član HDZ-a. 1997. ste izbačeni, ili tako? 2. srpnja 1997. sam izbačen. Tko vas je izbačio, zašto? Izbacila me grupa ljudi upravo koji...